Glava 44. I zapovjedi Josip čovjeku što upravljaše kućom njegovom govoreći: Naspi ovim ljudima u vreće žita koliko mogu ponijeti i svakome u vreću metni ozgon ovce njegove. I čašu moju, čašu srebrnu metni najmlađemu u vreću ozgo i novce za njegovo žito. I učini kako mu Josip reče. A ujutro kad svanu, otpustiše ljude s magarcima njihovim. I kad iziđoše iz mjesta i još ne bijahu daleko, reče Josip čovjeku što upravljaše kućom njegovom: Ustani, idi brže za onim ljudima i kad ti stigneš, reci im: Zašto vraćate zlo za dobro? Nije li to čaša iz koje pije moj gospodar? I neće li po njoj za cijelo poznati kakvi ste? Zlo ste radili što ste to učinili. I on ih stiže i reče im tako, a oni mu rekoše: Zašto govoriš gospodaru take riječi? Sačuvaj Bože da sluge tvoje učine tako što. Eno smo ti donijeli natrag iz zemlje Hananske novce koje nađosmo ozgo u vrećama svojim. Pa kako bismo ukrali iz kuće gospodara tvojega srebro ili zlato? U kojega se između slugu tvojih nađe, onaj neka pogine, a svrh toga mi ćemo biti robovi gospodaru mojemu. A on reče: Neka bude kako rekoste, ali u koga se nađe, onaj da mi bude rob, a vi ostali nećete biti krivi. I brže poskidaše svi na zemlju vreće svoje i razdriješiše svaki svoju vreću. A on stade tražiti, počev od najstarijega, i kad dođe do najmlađega, nađe se čaša u vreći Benjaminovoj. Tada razdriješe haljine svoje i natovarivši svaki svoj tovar na svojega magarca, vratiše se u grad. I dođe Juda s braćom svojom Josipu u kuću, dok on još bješe kod kuće i padoše pred njim na zemlju. A Josip im reče: Što ste to učinili? Zar nijeste znali da čovjek kao što sam ja može za cijelo doznati? Tada reče Juda: Što da ti rečem, gospodaru? Što da govorimo? Kako li da se opravdamo? Bog je otkrio zločinstvo tvojih slugu. Evo, mi smo svi robovi tvoji, gospodaru, i mi i ovaj u koga se našla čaša. A Josip reče: Bože, sačuvaj, neću ja to. U koga se našla čaša, on neka mi bude rob, a vi idite s mirom ocu svojemu. A Juda, pristupiv k njemu, reče: Čuj me, gospodaru. Dopusti da progovori sluga tvoj gospodaru svojemu i neka se gnjev tvoj ne raspali na slugu tvojega, jer si ti kao sam faraon. Gospodar moj zapita sluge svoje govoreći: Imate li oca ili brata? A mi rekosmo gospodaru svojemu: Imamo stara oca i brata najmlađega koji mu se rodi u starosti. A njegov je brat umro i on osta sam od matere svoje i otac ga pazi. A ti reče slugama svojim: Dovedite mi ga da ga vidim svojim očima. I rekosmo gospodaru svojemu: Neće moći dijete ostaviti oca svojega, da ostavi oca svojega, odmah će otac umrijeti. A ti reče slugama svojim: Ako ne doće s vama brat vaš najmlađi, nećete više vidjeti lica mojega. A kad se vrati smog sluzi tvojemu, a ocu mojemu, kazasmo mu riječi gospodara mojega. Poslije reče nam otac: Idite opet i kupite nam hrane. A mi rekosmo: Ne možemo ići osim ako bude brat naš najmlađi s nama. Onda ćemo ići, jer ne možemo vidjeti lica onoga čovjeka ako ne bude s nama brat naš najmlađi. A sluga tvoj, otac moj, reče nam: Znate da mi je žena rodila dva sina. I jedan od njih otide od mene i rekoh: Za cijeloga je raskinula zvjerka i do sada ga ne vidjeh. Ako i ovoga odvedete od mene i zadesi ga kakvo zlo, svalit ćete me stara u grob s tugom. Pa sada da otidem k sluzi tvojemu, ocu svojemu, a ovo dijete da ne bude s nama, kako je duša onoga vezana za dušu ovoga? Umrijeće kad vidi da nema djeteta, te će sluge tvoje svaliti staroga slugu tvojega, a oca svojega s tugom u grob. A tvoj se sluga podjemčio za dijete ocu svojemu, rekav: Ako ti ga ne dovedemo na ocu svojemu dovijeka. Zato neka sluga tvoj ostane mjesto djeteta da bude rob gospodaru mojemu, a dijete neka ide s braćom svojom. Jer kako bih se vratio k ocu svojemu bez djeteta da ga